Dobrodošli na Jezikomat kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Riječi se s vremenom mijenjaju, na to utječu pojedini glasovi koji se nalaze u blizini, jedan pokraj drugoga najčešće, i te promjene zovemo glasovnim promjenama. Riječi tako mijenjaju svoje oblike i posebno dok nije postojao standardni jezik, standardni jezični oblik, one su se mijenjale vrlo spontano, tako da bi, na primjer, zbog jezične ekonomije, neki ljudi bi malo iskrivili riječ, onda bi se to čulo i u široj društvenoj zajednici, pa bi onda šira društvena zajednica, na primjer neko mjesto, počela umjesto jedne upotrebljavati drugu riječ i slično. Jedna od riječi koja se s vremenom promijenila i ta promjena zbila se u 12. stoljeću jest prijevoj ili promjena korijenskog samoglasnika. Jest i riječ plesti, od koje je promjenom samoglasnika, od koje smo dobili imenicu plot. Dakle, od plesti dobili smo plot, ali kada je riječ o glagolu, onda taj e ostaje. Pa, na primjer, pravilno je ne ispreplitati, nego isprepletati ili ispreplesti, što nam se često javlja u komunikaciji, nažalost baš u tom nepravilnom obliku koji onda glasi ispreplitati. Dakle, pravilno je ja ispreplećem neke ideje, neke misli, kao što je pravilan i glagol ispreplesti nešto, i u tome ćemo rjeđe pogriješiti. Međutim, vrlo često se javlja baš u tvorbi prezenta, pa na primjer ja isprepličem, ti isprepličeš, on isprepliče, što je, rekli smo, nepravilno. Pravilno je ja ispreplećem, ti ispreplećeš, on isprepleće. Hvala vam lijepa na praćenju i na želji da vaši govoreni i pisani tekstovi budu ne samo razumljivi, nego i pravilni, što znači u skladu s pravilima hrvatskog standardnog jezika.